U još nezavršenom dječjem igralištu kod spomenika djeci poginuloj u Domovinskom ratu već se čuje dječji smijeh. Paula i Iva među prvima su došle isprobati novo mjesto za igru. Ovdje smo došli da se igramo, a igralište mi se jako sviđa. Malo je drugačije nego ova ostala u gradu. Da. Penjem se po ovome. Kako ti se sviđa ovo igralište? Meni je prelijepo. Ipak obje dobro znaju što znači ovo veliko spomen obilježje u centru parka. To je za djecu poginulo u ratu. Spomenik djeci poginulo je u Domovinskom ratu. Prekinuto djetinjstvo, reprezentativno je obilježje najnevinijim žrtvama i sjećanje na najmanje 290 prekinutih dječjih života od 90. do 96. godine. Autorski rad Petra Dolića i Petre Tončić-Lipovščak simbolično podsjeća na tragediju, slagalicu koja nikada neće biti do kraja ispunjena. Svečano je otkriven u Slavonskom Brodu u svibnju 2016. godine. Projektom Ministarstva branitelja predviđena i druga faza, to je uređenje dječjeg igrališta u parku oko spomenika. Brođani koji tamo ovih dana prolaze vide da se tamo isto još radi, jer zbog niskih temperatura kad su radovi izvođeni nisu se mogli napraviti zaista svi. Ono što još treba montirati su antistresne podloge oko dječjih igračaka, odnosno sprava za igranje. Potkraj 2016. godine završene su i pješačke staze. Ono što preostaje je treća faza radova, no ona će prema svemu sudeći zbog papirologije nešto pričekati. Znači u ovoj fazi nismo stavili sve igračke i predviđeno je opločenje ovog središnjeg dijela komunikacije u parku i onaj istočni dio prema muzeju Posavine sa naravno svim elementima urbane opreme, dakle klupe i lampe. Međutim, sa realizacijom treće faze nažalost ne možemo započeti prije nego što se riješe imovinsko-pravna pitanja za česticu koja čini središnji dio parka, a to je još uvijek u privatnom vlasništvu. Dakle, to kad bude gotovo, onda ćemo moći i tu fazu realizirati. Za sada igralište je djelomično u funkciji, a Brođani s nestrpljenjem čekaju kako će to u konačnici sve izgledati. Baš smo došli pogledati kako izgleda. Simpatično je, lijepo izgleda. Djeca će se imati gdje igrati? Hoće, još su mali, ali kad porastu onda će imati gdje. Zgodno, jako lijepo. Za projektiranje i izgradnju spomenika Ministarstvo branitelja izdvojilo je više od 2.800.000 kuna, dok troškovi uređenja igrališta stoje nešto manje od 1,5 milijuna. Kako je projektom i predviđeno, po završetku spomenik i dječje igralište ostaće podsjetnik na gorku prošlost i najtužnije dane Domovinskog rata, no i postati mjesto nade i veselog dječjeg smijeha za generacije koje dolaze.